U ne tako dalekoj budućnosti osječkim će ulicama prometovati futuristički niskopodni tramvaj. No uvod u tu budućnost projekti su poput ovoga danas ugovorenog, a kojim GPP kreće u modernizaciju tramvajske infrastrukture. Nakon potpisa današnjeg ugovora izgradit će se novi kilometri tramvajske mreže prema novoj remizi koja je u planu u istočnom dijelu grada. Također modernizirat će se dvije ispravljačke stanice i jedna nova izgraditi i obnovit će se podzemna kabelska mreža i obnovit će se dio kontaktne mreže u duljini 9,5 km od Trga Ante Starčevića do Trpimirove, od Trga Ante Starčevića do Kanižličeve kao i kolodvorac. Vrijednost ovog današnjeg ugovora je gotovo 58 milijuna kuna. Pa je ovo prvi korak u modernizaciji kompletne tramvajske infrastrukture, za što je Vlada Republike Hrvatske te 2017. godine obećala 267 milijuna kuna. Do kraja godine ćemo znati izvođača građevinskih radova, odnosno tko će i do kada izgraditi novu remizu, a nakon toga nabavljamo nove niskopodne najsuvremenije tramvaje. Dugoročno sva ova nova moderna vozila, novi autobusi i novi tramvaji su zbog svoje potrošnje ekonomičnija, a pored toga pružaju veću sigurnost za putnike. A značiti će puno i samom GPP-u, jer javni gradski prijevoz oduvijek je bio socijalna kategorija, pa su rashodi često značajno veći od prihoda. Naravno, to zapravo i dodatne efekte u financijskom smislu ima na pozitivno poslovanje tvrtke, što zapravo osigurava jedno ekonomičnije, rentabilnije poslovanje i naravno samoodrživije, pa tako da i djelatnici koji tu rade mogu biti sigurni. Europska unija iz godine u godinu osigurava sve više novca za takozvane zelene projekte, pa i tramvajski promet u kojem nema emisija štetnih plinova dio te priče. 450 milijuna kuna iz ovog prvog programa Nacionalnog plana za oporavak i otpornost i više od 170 milijuna eura u novom višegodišnjem financijskom okviru. Ja vjerujem da će grad Osijek kao jedini grad uz grad Zagreb koji ima zapravo prijevoz tramvajima zasigurno u većoj mjeri koristiti ova sredstva, proširiti svoju tramvajsku infrastrukturu i na ove druge dijelove grada koje nemaju modernizirati i učiniti ju atraktivnijom kao alternativni oblik prijevoza. Nakon ovih riječi, čini se kako česta tema o proširenju tramvajske mreže grada Osijeka ponovno postaje aktualna.